turističkoj sredini, možemo s pravom reći da smo Europa u malom. Ponosni smo što smo sudionici obilježavanja 25. obljetnice vašega društva. Kulturno-umjetničkim programom nastojit ćemo uveličati obilježavanje vaše obljetnice pjesmom, plesom i izričajem približiti ljepotu i raznolikost Hrvatske, zemlje vaših predaka. Dolazimo iz multinacionalnih Lipovljana, gdje je kultura našla plodno tlo još 1921. godine. Stoga ćemo krajem lipnja svečano obilježiti 90. obljetnicu postojanja kulturno-umjetničkog društva Lipa. Danas društvo djeluje u tri skupine, mlađa, starija i tamburaška. Sudionice su svih kulturnih događanja u općini Lipovljani, nositelji dječjih susreta Dana kuda Lipovljani, Dana kuda Lipa, aktivni sudionici Lipovljanskih susreta. Tijekom godine ostvare oko 30 nastupa. Pored hrvatskog folklora, njegujemo folklor slovačke nacionalne manjine. Danas će se folklorska folklorna skupina predstaviti pjesmama Nabrala sam majku plavi jorgovan, nisam dugo pivala kroz selo i došli jesu Ivančice. Pjesme je uvježbao stručni umjetnički voditelj Tihomir Krmek. Nakon toga će starija i tamburaška skupina izvesti pjesme i plesove Slavonije. Koreografiju je postavio Tihomir Krmek, voditelj tamburaške skupine profesor Franjo Rodić. Oh,
Sad imamo mi.